Monsignor dr. Tomo Vukšić, nadbiskup metropolit vrhbosanski i apostolski upravitelj vojnog ordinarijata u Bosni i Hercegovini, održao je predavanje na Filozofskom fakultetu sveučilišta u Mostaru. Predavanje je dio ciklusa predavanja religije u suvremenom kontekstu koji organizira Filozofski fakultet sveučilišta u Mostaru. Više puta sam kazao da je dijalog nešto što je vrlo važno, ne samo u našem kontekstu, nego u svakom društvenom kontekstu u svijetu. Važnost dijaloga raste proporcionalno sa složenošću društvenih prilika, sa multikonfesionalnošću, multikulturalnošću, sa složenošću društva kao takvoga pod različitim vidovima. U vezi s tim sam također mnogo puta kazao da u teškim situacijama dijalog ne samo da je potreban i zahtjev, nego da on u takvim situacijama nema alternativu koja bi bila moralno prihvatljiva. Dekan Filozofskog fakulteta sveučilišta u Mostaru, profesor doktor znanosti Dražen Barbarić, je kazao kako je ciklus osmišljen ne samo da gradi mostove, nego i da se pokaže koliko su isprepletene religijsko-duhovna racionalnost i znanstvena, humanistička, društvena pa i umjetnička racionalnost koja se gaji na fakultetu. Nadbiskup Vukšić je poručio da mu je drago što je mogao biti dijelom tribina i predavanja koje organizira vodstvo Filozofskog fakulteta na temu religije u suvremenom kontekstu.